Pozdrav svima, dobrodošli u novi HRS-ov podcast. Danas je s nama jedan mladi političar iz BiH, odnosno iz Širokog Brijega, predsjednik Hrvatske republikanske stranke Široki Brijeg, Dario Hrkač. Dario, dobrodošao u HRS-ov podcast. Slavko, hvala ti na pozivu i nadam se dobrom druženju. I ja također, hvala ti što si došao, što si potegao iz Širokog Brijega da mu stavi. Vidi, najavio sam te kao mladog političara, možda jednog od najmlađih. Zanima me, jesi naišao nekad na stereotipe kod ljudi, kao šta ćeš ti male promijeniti, šta ti možeš pomoći, kome ti možeš pomoći? Pa jesam u početku, mogu te osobno reći, možda u prvi mjesec dana svog političkog djelovanja, ali sam na kraju, evo sada ovdje, godinu i pol nakon ulaska u HRS, mi ne može nitko to reći tko imalo prati događanje u Širokom Brijegu. Čak i za mene govore da sam najutjecajniji oporbeni političar u Širokom Brijegu. Govore da smo doslovno ukrotili gradonačelnika i vladajuću stranku, koja je 20-30 godina vlada u Širokom Brijegu s malim nekakvim izmjenama. Tako da jesam, bilo je svega, svakakvih pridjeva i komentara, ali djelima sam dokazao da radim, da se trudim, da mijenjam. Što kaže na latinska acta non vera. Kasnije ćemo se dotaknuti tvojih djela političkih i HRS-a, Široki Brijeg, dotaknut ćemo se x nekih stvari, ovih glavnih ima još ovih malo manjih. Kako HRS? Evo, HRS se kaže da je to mlada stranka s mladim pojedincima. Potiče li stranka mlade pojedince? Jesi ti se nekad našao sputan u HRS-u? A nije, ja sam baš mi je to dosta ljudi govorilo da i na raznim sučeljavanjima i na podcastima kada sam sudjelovao, inače mišljenje, posebno to je se u velikim strankama, ovim trenutačno vodećim strankama, da mladi moraju šutjeti, a u gradskom vijeću mladi samo tu su da dignu ruke i sve to, dok je u HRS-u drugačija situacija, Bogu hvala, ne bi bio ni u HRS-u da je drugačija situacija, budemo realni. Volim i zdravo mi je što se poštuje i mišljenje mladih ljudi i što se i nas i potiče jednim dijelom kvalitetno. I naravno nije tu samo mladi, možda, evo, ja sam mlad, imam 21 godinu, ali za mene HRS-u Širokom, a i ovdje u središnici stoje brdo ljudi pod narodne znake koji imaju 40-50 godina raznih su zanimanja i koji nam pomažu u našim od pravnog, ekonomskog i drugih raznih pitanja. Dakle, savjeta da. Da. Mi u Mostaru imamo, evo, u gradskom vijeću grada Mostara imamo, pa možete reći, ljude u zrelim godinama, pa čak iskusne političare. I za 11 sati trajanja sjednice, ljudi se niti jednom ne jave niti na jednu jedinu točku. Znači, nemaju nijednu rečenicu reći, a dobili su materijale 3 ili 5 dana prije. Znači, nije nužno dogodina. Pa naravno, ja to uvijek govorim kod nas u gradskom vijeću i van gradskog vijeća ima da ljudi koji se bave politikom čisto iz nekakvih privatnih koristoljubnih želja, koji kad uđu u vijeće razočaraju one ljude koji su njima dali glas jer služe samo da dignu ruke i za razne i malverzacije i za loše i za štetne nekakve odluke prema građanima Širokog Brijega. Tako da takve političare na izborima treba dati im otkaz takvim političima. Da, to ćemo vidjeti sad u listopadu. Govorit ćemo sad o tim dijelima i tvojim i tvoje ekipe u Širokom Brijegu. Možete reći rak rana ovog društva je korupcija. Neki dan sam gledao podcast Buri Vedrana Arapovića, to je intelektualac par excellence koji ide van i on je među ključnim problemima društva i ono što je njega potaklo da ide van naveo korupciju. I prema procjenama nekih stranih agencija, korupcija je velik problem u BiH i tu smo negdje na razini pod indeksu korupcije
s Albanijom, ispod nas su samo ovdje sad gdje se ratuje, Ukrajina i Rusija. S malarijom smo na istoj razini afričkih malarija. Međutim, nema procesuiranja takvih koruptivnih afera. Vaša djela govore drugačije. Vi ste neki dan u ZHŽ, odnosno HR Široki Brijeg, iznio jednu veliku korupcijsku aferu, što za sad znamo preko 300 tisuća maraka. Što je se tu dogodilo? Prvo bih htio reći da je, prema mom mišljenju, zdravstveni sektor najkorumpiraniji. Iz razloga, možda se neko ne slaže, možda se i podaci ne slažu sa mnom, ali ja vidim da, i dosta sam razgovarao s ljudima, zdravstveni sektor, posebno kad ti dođeš u bolnicu, tu se ti najlakši da ti se uzme novac, da ti se uzme mito. I najlakše ljudi, najlakša je tu korupcija. I najveća po meni tu korupcija, jer sama činjenica, bilo je to u medijima i zna se to, samo je to javna tajna, da se na porodilištima daje 400-500 tisuću maraka za djete kad se rađa. To je rak rana našeg društva i to je prema meni jedan od najvećih problema sa koji se mi suočavamo. Ja uvijek govorim da korupcija nas izjeda, posebno Hrvata u Bosni i Hercegovini, doslovno nas izjeda. E, kako se bori protiv toga? Možda, što ti kažeš, neće biti procesuiranja, jer je korupcija i u tužiteljstvu i u pravosuđu, da. Ali je važno javnost upoznati sa konkretnim koruptivnim aferama, djelima u zdravstvenom sustavu i svakom drugom sustavu. I tamo smo mi odlučili, javila nam se jedna ekipa koja je saznala da se u zdravstvenom sustavu Županije Zapadne Hercegovačke, to jest u Domu zdravlja Posušje, koja je i relacija Posušje Široki Brijeg, događa kriminal i korupcija i zataškavanje kaznenih djela što se tiče izdavanja lijekova bolesnicima. To jest, na kraju vam se ispostavlja da nisu i bolesnici. Da. Znači, jedan liječnik u Posušju prvo, kada smo mi saznali, to je bio jedan liječnik, sada je više ljudi tu upleteno, jer koliki je opcije tog djela... To je domino efekt. To je baš domino efekt. Doslovno dolazi do vrha stranke, vladajuće stranke u našoj županiji. Znači, prvo su ukrali šifre drugih doktora, to jest identitet putem koji su uzimali, to je zapisivali lijekove na ljude kojima uopće te lijekove naravno nisu ni potrebni, da bi se realizacija tih lijekova, to jest uzimanje tih lijekova koji na krajima nisu ni uzeti, samo je račun ispostavljen, bila u Širokom Brijegu u jednoj ljekarni. Taj kriminal je trajao od kraja 2020. do početka do trećeg mjeseca 2021. godine, naravno tijekom zatvaranja lokalnih policijskih satova, znači nama u mulitom su, baš nama u policijski sat, a vama novac i kriminal. A, da bi se otkrilo to negdje u trećem mjesecu. Problem je došao nakon isto trećeg mjeseca, gdje se pokušamo to zataškati. 8 mjeseci je to pokušano... Pa nije čudno da se htio pokušalo zataškati, ako kažeš da to ide do vrha vladajuće stranke u županiji. Kad jedan pada, pada i usvijek. Znači, 8 mjeseci, nitko ništa. HRS počne to istraživati oko 15.11. Počeli smo prvo MUP-u Županije Zapadne Hercegovačke, ima nikakvih dojava, jer ono nitko službeno prijavio. Oni nama odgovore 27.1. ove godine da nije nitko prijavio. I sada nas ovi demantiraju iz Zavoda za zdravstveno osiguranje da su prijavili. A nama da su prijavili odmah, prošle godine u trećem mjesecu. A nama Zavod ove godine 27.1. kaže da nije nitko prijavio. Ono, kad se kažeš, misliš neće se ukopati dalje, ukopava se još više, iznosiš samo laži koji nema kraja. Dobro, to je nakon što je reagirao Zavod, reagirao je HRS gdje je donio dokaze da su oni prvi prijavili u korupcijsko afere. Znači, riječ je o aferi teško što se do sad zna oko 300, odnosno preko 300 tisuća maraka, što jedan čovjek mukotrpni radom zaradi za 20 godina, oni su vrlo kratkom roku uzeli javni
novac u tolikoj količini. Pa, odrazi li se to na funkcioniranje zdravstvenog sistema? Pa naravno da se odrazi, ja to mi govorim, kad ideš u SKB Mostar, na primjer, evo, možemo vam navesti tu primjer, prvo što moraš punijeti je WC papir i mito. Makar ovi iz vodstva SKB Mostar vole set tepat da nema mita u SKB Mostar. To je veliko problem i naravno da se odrazi. To se vidi na svakom korisku. Da, naravno, čast izuzetcima, vjerojatno postoje ljudi koji ne rade na taj način i trudi da se ne rade. Znam, ali ima postoje onaj dio. Dobro, možda i ovo, možda i ova afera sad koju ste vi otkrili, možda ih malo... Što si još ima to utjecajne, nije svijeska, neko bude sljedeći put to radit će, promisli te možda bi najprkač, morali široko ubrijeti. Pa sigurno da će se sa većom pažnjom ili činiti to, taj zločin... Ili ne činiti. Ili uopće ne činiti, tako ne slažem se. Imate, hajde široki brijeg, ima jednog vijećnika u gradskom vijeću širokog brijega. Kakva je situacija u vijeću? Vi ste oporba, ovaj HDZ ima apsolutnu vlast. Tako, kakva suradnja s oporbom, ne znam, sa pravašima, s 90-kom, posljednika kakva suradnja, podržavaju li oni vaše projekte, vi njihove? Što se tiče KRS-a, mi ćemo podržati vladajuću stranku, onome što smatramo da je kvalitetno dobro za stanovništvo grada Širokog Brijega i tako što se tiče i oporbe. Makar nazivati njih oporbom, s obzirom da znamo kakav je njihov odnos sa vladajućom stranom. Na koga točno misliš? Pa mislim da je 90, konkretno vidjeli smo da se cijelo vodstvo njihove stranke nedavno pozapošljavalo elektroprivredi, tako da i također pod krinkom vladajuće stranke, tako da nazivati njih oporbom ne bih volio. Ali što se tiče samodržavanja, mi ćemo podržati svaki kvalitetan prijedlog, ali na primjer, evo, mogu se sjetiti, davanje amandmana na proračun za ovu godinu, na 2022. godinu, HRS je tu išao prosjedno. Nije ponudio niti jedan amandman na proračun. Zašto? Znamo da nam nijedan neće prihvatiti. Ili će prihvatiti, ali će prihvatiti najmanji i to će ga djelomično prihvatiti. Što bi se mi doslovno trali 40 amandmana, to može izaći na populizam. Znaš da ti ga neće prihvatiti, ali će se dati 100 amandmana, meni to nema, meni to osoba... Dobro, evo opet digresija, prosti, na Mostar Radmila Komadina, glavna savjetnica gradonačelnika Marija Kurića je pohvalila i naše amandmane, mi smo imali 7, pohvalila da su dobri, studiozni, sve su 5, međutim odbijeni su. Tako i nas dođe. Ali onda imaš ovi iz 90 su dali amandmane da se za čišćenje, što iznosi 10.000 maraka, znači konto na proračun za čišćenje gradskih službi, da se smanji za 5-6.000 maraka. I što mi to podržamo? Nema nikakve utemeljenja, bez obzira od koga dolazi, ali ako je nešto glupo i nema nikakve logike, što bi ga podržali? I tako nas često nazivaju populistima, to samo znaš. To je cijelu stranu. Ja, to je mi najmiljenija, makar vjerujem da većina tih koji nama to sugeriraju ili nabacuju ne zna ni značenje riječ populist. Ali na primjer, nama često gradonačelnik to govori da smo populiste, a on 18 godina obećavao izradnju kolektora, pročišćavača otpadnih voda. I sad ja populist što razotkrivam njihove zakulisne igre, daj kvalitetne prijedloga, ono nije populistično obećan sam izgledan. Tako da, zabavno je u gradskom vijeću, lako se istaknuti, zato jer, na primjer, 10 vijećnika u ovom sazivu nije se nijedno javno. I lako se tu sad istaknuti sa 3-4 pitanja po sjednici i 2-3 opaske. Kome oni pripadaju, poziciji ili opoziciji? Pa to, svim trima strankama koji su van HDS-a. I HDZ ima takvih, i 90-ka, i HSP ima takvih. Je li HRS populist, odnosno to populistička stranka, odnosno populistički okranak, u ovom slučaju općinskog, odnosno gradskog vijeća Široki Brijeg, neke aktivnosti, inicijative koje su realizirane.
nogostup, igralište, dječje igralište Mokro, cesta Oklaj do Brkovići, onečišćenje, sprečavanje onečišćenja rijeke Ugrovače, kaznena prijava protiv načelnika zbog korištenja službenih vozila. Znači ovo su neke od akcija koje se realizira. Pa da, to se, to je, nabrajajući takve te naše akcije, tko naš rad prati, zna da mi nismo populisti i da radimo, da rješavamo određene lokalne probleme, lokalne teme. Šta je Smokvin bio? Šta je to? To je poveznica gradonačelnik i pseudopoduzetnici koje je ono okružio oko sebe. Ja znam, kad sam ja imao 15-14 godina i ranije, grad Široki je breg taoc tih zakulisnih igara. Znači, počneš radove, godinu dana ti treba da odradiš cestu dionicu 100 metara. Tako je bilo kada se rada kanalizacija i isti su izvođači radu Mabinu. Znači to, se, to je povijest duga 10 godina. Što se tiče Mokrog, ista situacija. Igralište godinu dana probijen rok. Mi pitam gradonačelnika jel on znao da je probijen rok, jel tu grad ništa učinio, pa znali smo šta će, nismo mogli ništa, a mogli su. Da. Mi napravimo video na društvenim mrežama, bude objavljeno, sponzorirano, na medijima također spomenemo kao pitanje gradskom vijeću, za 5 dana igralište potrebno. Asfaltirano za 20 dana je bio tu dobro. To je zanimljivo, znači to sam pratio i zvao sam i tebe. Znači nakon svake vaše reakcije, koja je studiozna, koja je konstruktivna, bager izađu na teren i radi se. Prepoznaju to ljudi. Ma naravno, naravno, mene zovu čak iz vladajuće stranke su me zvali. Joj, Dario, kad vi odradite, samo se radi. Kad vi ono zatražite, to se radi odmah. Ona, bilo je tu također iz vladajuće stranke poziva, ali sad stvar je da se samo nadovežem, cesta Oklaj do Brkovići, 3-4 mjeseca, kad se izvođenje radilo, opet isti izvođač, isti problem. Mi isto, video, mediji, znači politički medijski pritisak, za 2 dana bageri gore radi se, praši se maksimum. Dobro, znači, nema populizma u trakovima, to vide. Naravno da ima. Ne. Ja, ne treba se, znači, ja govorim svakom. Dobro, a kada je populizam ako ti problematiziraš, ja, u stvari sutra se to radi, znači ne se to radi. Ja, kažem da je svaki političar populist. Samo je razlika je li licemjer. Znači licemjer je onaj koji to ne priznaje. Jer smo mi svi političari. Od mene pa do Dragan Čovića koriste li nekad populistički izraz? Dobro. Ali najgori su oni koji to ne priznaju i koji govore ne bacuju drugima dok sami to koriste. Dobro, ali ovdje postoje jasna djela, jasna realizacija. Tako da to ne stoji, apsolutno. Isto, evo, pričali smo o korupciji, znači postoji indeks korupcije. Nije isto ako indeks korupcije, ne znam, 60, 70, jako ti je 5, 4, ti imaju ženskoj korupciji, ali nema ko kod nas. E to je populizma, nekom populizam začinjava 90% političke aktivnosti, nekom ne zna 3 ili 7. Pa ja govorim uvijek da je postojala ovakva angažiranost bilo koje političke stranke, oporbe, naravno na to mislim, od 95. Danas, Široki, Mostar, a to je bila Švicarska. E da nisi ti rodio, da nisi se rodio. Ja, znači trebalo je ovako djelovati, možda radimo u HRS, objektivno gledajući. Kakve smo stvari riješili, evo vi ovdje, se zaustavili izgradnju mini hidroelektrana koji je uništa tako mu. Mi smo u Širokom radili 10 stvari, da je tako se radilo 95. Vrhunski bi bio, ali nije, ali vrijeme je sada, najbolji je sada trenutak. Bio je kjerne 20 godina, a sada je najbolji trenutak drugi. Pomenuo si bunske kanale, vi ste gore isto na neki način, u svojim, stvarno nije na neki način, nego stvarno ste štitili okoliš, u tom slučaju riječ je o Ugrovači. Da. Navodno jedna firma, mislim, podržavamo poduzetništvo, podupiremo poduzetništvo. Nije navodno, nego je. Da, i, ali pri poduzetništvu treba paziti na okoliš.
Tu je se dogodilo da je firma ispuštala otpadne materijale u grobaču. Što je s tim bilo? Kako je to završilo? Pa oni su odgovorili, ta firma i inspekcijski nadzor, to jest županijsko inspekcijska služba, odgovorila da se dogodio kvar. Kvar koji se dogodio možda prije 10 godina. Da, to je javna tajna. To se zna da se u Širokom to događa, samo bilo su iznosili su to mediji i godinama i prije, ali smo evo i sada i mi. Znači radi se o jednom opasnom zločinu. Znači ekocid je zločin. Nije to samo radi urovače, radi evo okoliša, na kraju krajeva nije samo radi toga. Da. Ali to se sve niže dole, sve niže od te firme je opasno po život. Znači za čovjeka koji od te vode nalijeva kasnije, jer se ta rijeka ulijeva u lišnicu, ta lišnica završava dole na najljutom dovodcu, na uzalićima jarama. Poljoprivrednik. Koga to završi, to završi čovjek u želucu i da. Sve to. Da. To opasno je to. I... Dobro, ali šta je, jel se to spriječilo? Šta je sad s tim? Znači to se spriječilo, nažalost nisu. To jest, jesu jedan dio vremena, dobar dio, mjesec, dva, ali su ponovno počeli. Tako da to godinama traje, izrazi to je skupo, samo to pročišćavanje vode, ali zato to izbjegavaju. Da, zato to izbjegavaju, ali to svakako nije u redu, oni zapošljavaju dosta ljudi i na tom se skida kapa, ali onaj, što se tiče ovoga, to se mora popraviti, jer jednostavno to truje se cijelo stanovništvo u Širokom Brijegu. Da. Često išao si na saslušanja zbog ove afere koje smo malo prije spominjali u zdravstvu u županiji Zapadne Hercegovačkoj. Ponovo si neki dan bio na saslušanju. Šta je sad? Koga sad tužiš? Koje? Znači, mi smo dali prijedlog prošle još godine da se označe javna, to je službena vozila grada Širokog Brijega, da se propisom označe da se zna koje je vlasništvo Širokobriježana. A ne bi dolazilo do zloupotrebe. Da se ne bi dolazilo do zloupotrebe, jer smo imali informacije od raznih ljudi u gradu, ono, natuknica, pripazite, ona službena vozila, svat koji ih voza, da idu do mora čak sa službenim vozilama. Za vrijeme odmora. I onda smo tražili zahtjev, 2-3 mjeseca vlada još nisu ni odgovorili. Mi tražimo ponovo vijećnik Dan Boravić u gradskom vijećnik HRS-a ponovo postavi pitanje da bi gradonačelnik dao odgovor kako se događaju takve stvari i naravno naša reakcija je bila kao odgovornog građanina da se to prijavi nadležnim tijelima jer mislim, smatram da se takvim načinom i smanjuje sigurno zloupotreba. Misliš da je načelnik prikrivao kazneni odjel? Pa da, ako ga nije prijavio i samim kaznenim zakonom govori ako nisi prijavio kazneno djelo, ti činiš kazneno djelo. Tako da i on počinio, i oni su počinitelji. Znači sa službenim autom na more, onda nije čudno da njima ne smetaju ovakve cijene goriva. Pa nije. Zato ne pada na pamet ukidati akciza. Što ti misliš o cijenama goriva, odnosno akcizama? Je li vrijeme da se akcize ukinu ili da se barem postavi varijabilna akciza? Kad on stariji u Rimskom senatu je govorio, započinio je svaki govor sa uostalom smatram da Kartagu treba uništiti. Sad ja ovu temu započet, uostalom smatram da akcize treba ukinuti. E sada, kako i zašto? 2017. godine su izglasane te akcize. Ako se ti sjetiš, tada je bilo ovi koji su zagovarali te akcize, iz vladajuće stranke su govorili, bit će novih investicija, bit će požužurbane gradnje, cesta, autocesta. Čak i do demografije se dolazilo u tom, što je već bilo. Iz oporbe su govorili, doće IKEA. Niti imamo,
izgradnje cesta, niti neke užurbane izgradnje autocesta, niti novih investicija nekakvih, a evo nema ni IKEA, samo nam ostale akcije. Znači, da, pa dobro, pa to je stvar, evo ako mogu reći svoje mišljenje, znači ja mislim, ne možeš ti očekivati od ljudi koji toče gorivo na staračke kartice, na proračun, normalno što njega briga, je li 2016 ili 2016, to je najveći problem. Istraživao sam pripremajući se za podcast dužinu autocesta, našao sam podatak da u BiH ima 219 km autoceste. Bosna i Hercegovina nešto manja površinski od Hrvatske, ima 51.000 četvornih, Hrvatska ima 57.000 četvornih kilometara. Hrvatska ima oko 1300 km autoceste, Srbija ima 1000, Makedonija ima 300-tinjak. A BiH samo 219 km autoceste. Treba tu dodatno malo razjasniti, što se tiče goriva, što se tiče dizela, na primjer, benzina, u čemu se tu radi, zašto je cijena danas 2,76, 2,66, znači, akcize su uvedene 2017. godine. Preko 1.500.000.000 godišnje inkasira se u javni budžet. 30 peninga je akciza na dizel, 40 peninga je akciza na benzin. Kada su uvodili te akcize, govorili su da će trošiti na ceste i autoceste. Ali one uopće nisu namjenske. Znači one idu u redovnu budžetsku trošku. A mi uz te akcize imamo još i putarine koje idu sada direktno u... Za ceste i za autoceste. Da, znači imamo 15 peninga za ceste i 25 peninga za autoceste. Znači ti pri tome si dao još akcize da bi izgradio autoceste. A tu još dolazimo do jedne još velike gluposti. Kada se gradi autocesta, bilo koja, uzima se kredit. Da. Znači imaš i putarine, akcize i još uzimaš kredit. Da, milijard i pol nije dovoljno. A nije, to je potrošeno za doručak. Da, to je stvarno velik problem, ali mislim da je sad, nisam ekonomist, ali idealno je vrijeme. Prvo mora se ta akciza ukinuti ili smanjiti zato što su cijene goriva otišle u nebo. To je naravno, to je globalna pojava i ne možemo na to utjecati. Ali možemo i zato sad smanjiti odnosno ukinuti zato što zbog inflacije se proračun sad ubrzano puni, odnosno proračuna nikad neće biti puniji. I sad idealna situacija, znači ako već inflacija puni proračun bolje nego što se očekivao, da, ukini te akcize, da... A da, ali sa razom, te inflacije rasti i želja u javnom sektoru da se povećavaju plaće zaposlenim u javnom sektoru. Ok, možemo mi pričati o jednom smanjenju poreza na 10% ili na 5% životnih namirnica, što je jedan važan... Bio bi jedan revolucionaran događaj da se to odradi, ali koliko je sad to realno, će on to učiniti, posebno u izbornoj godini. Jer su oni, njih je strana to učiniti nakon izbora, jer koje se reakcije su biračkog tijela, ne sada kada su izbori blizu, to je teško. Zanimljivo je da nas Dragan Čović u svakom svom javnom nastupu nakon HNS-a naziva radikalima. Prije smo mu bili populisti, sad smo radikali, očito smo malo napredovali. Pa logično je da će bivšem Jugoslavenu u očima HRS-ovci biti radikali, s obzirom da se borimo za opstanak Hrvata na ovim područjima, isto kao što su naši branitelji bili njemu radikali 90. godina dok se on dičio jugoslavenštinom. Ali to treba spomenuti, ako je njemu radikal, netko ko se zalaže za obranu hrvatskih prava, pa je raskrinkavanje njihovih izdajničkih poteza, slobodno me nazovite. Da. Ako je njima to radikalnost, ti moriš i na lokalnoj razini da se poboljša čovjekov život, a da na višim razinama brani prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer su ih više puta oni pokušali izdati. To se mora spomenuti na primjer zakon o nacionalnom parku Blidnje. Jer oni sada seraju, prodaju Blidnje
pod krinkom, eto, bit će novca, bit će svega. Ali ovo je poprivredno zemljište, ovdje će ovdje. Ovdje nešto drugo, u županiji Zapadno Hercegovačkoj imamo sada liberalne apoteke, to je zakon o apotekama, pod navodne znake, gdje sada može netko iz Sarajeva otvoriti u Širokom, ali netko iz Širokom apoteku u Sarajevu nema šanse. Jer to vam niko nazove borba za hrvatska prava, jer ako je to, da spriječimo to, ako me nazivaš radikalom, jes. Znači, prihvaćam. Dobro, znači, ajde, ne bi bili radikali da možda on umire. Zato mu treba 18 godina da riješi ključni problem Hrvata, to je izborni zakon. Znam si ti 18 godina rješavaš nešto ne uspješiš, ne sastojiš nikakve pozicije. Ja to uvijek govorim, ja sam imao 3 godine kad su oni prvi put obećali izborni zakon. Znači 2004. godine. Sad je meni 21 godina, 2022. i sad oni sad obećali izborni zakon. Ili si nesposoban, pa ne možeš, ne uspjevaš nikakvim načinom, ili ne želiš. E ja smatram da oni nisu nesposobni, da su oni sposobni kad im treba, već da ga ne želim. Ja ću tu citirati predsjednika vladajuće stranke kod Hrvata u Bosni i Hercegovini koji je evo i nedavno spomenuo da on ne želi teći entitet. Naprimjer, u intervju 17.1.2021. godine na pitanje novinara želi li Dragan Čović teći entitet, on hladno krvno kaže, a da sam ga želio, dosad bi ga imao. E, to je suština i tu sva priča staje, nemamo čemu doslovno ni razgovarati o tome kad on 20 godina, on je zajedno cijela njihova stranka. Dobro, on nije radikal, znači je treći entitet, odnosno teritorijalno, administrativno preuređenje Bosne i Hercegovine, zaštita Hrvata, očuvanje županija je očito radikal, potez za... Svaki narod, pa tako i hrvatski, prvo treba teritorijalnu konstitutivnost. Da. To je... To je štetstvo. Ali ja slažem se sa velikim stručnjakom Hrvata i u globalu, da Hrvati moraju težiti, kao i svaki narod, nije to samo Hrvati, da. Teritorijalne konstitutivnosti, dok, ali mi prvo moramo riješiti, skloniti ovu odnarođenu bagru sa vladajućih pozicija. Tu se neki pojedinci ne slažu sa mnom u prostoru, u medijskom prostoru, govore prvo mi se trebamo izboriti za poziciju Hrvata, pa se onda među sebom. Pluralizam te kontra. Ne možeš doći do toga dok te u tvom rovu neko ti ruje, neko ti kopa i pravi ti zamku, doslovno da ti se ne možeš izboriti, prvo moramo se riješiti. Ali ako on je 18 godina, znači konstatirao smo da 2004. godine to traje, ti istalimo 3 godine. Ajmo realno pogledati, znači da se riješi izborni zakon. Ko o tom govori? Govori o tom, na primjer, Komšić. Da se riješi izborni zakon, Komšić da bude građanska država, na primjer, Komšić nikad ne bi bio predsjednik Komšića. Da bude građanska država, SDA bi sigurno pala s vlasti. Ne znam, SDP, naša stranka, bi ih potopili. Mi bi uzeli vrlo izvjesno dobar dio glasova HDZ-u ako ga ne bi sklonili. Znači, ni DF-u nije u cilju da se ništa pozivio. Ni SDA-u, ni HDZ-u. Znači, oni su sad svi participiraju u vlasti da se riješe ti problemi. Vjerujem da niti jedna od ovih stranaka ne bila ni približna vlasti. Ja ovdje govorim. Znači, ok, ako su, ko su najveći uzurpatori, simboli uzurpacije hrvatskih prava u Bosni i Hercegovini? SDA, Bakić, Izetbegović, DF i Željko Komšić. Pa ok, ako su oni tu, zašto se s takvim ljudima čini vlast, evo na primjer, vladajuća stranka kod Hrvata u Bosni i Hercegovini, uporno sa tim koalicijskim partnerima od 2014. pa do dana današnjeg čini vlast? A na svim razinama, znači, na zbanji, pravnik, jajce, visoko, imamo da županijske, entitetska... To su najbolji koalicijski partneri i drugi treba reći šta je Dragan Čović bez Željka Komšića i šta je Željko Komšić bez Dragana Čovića. Nitko ništa. To je. Ali je problem što oni jednom prije izbora pričaju, to se dogodilo i u Mostaru.
ista večer nakon izbora, Dragan Čović govori, mi ćemo sa svojim partnerima u vas. A cijelu kampanju... Vodne je ta isti dan bila totalno druga. Ali ono je što se cijelu kampanju vodi na osnovu toga na preglasavanje, ti tako... Ali, nakon izbora odmah kaže, mi ćemo sa SDA. Mislim da to ljudi kuže, ankete već koje radimo na terenu govore o tom, na kraju krajeva izbori govore o tom, evo, držat ću sopje Mostara, mi smo dobili Mostaru skoro 5000 glasova, s tim da vrlo izvjesno su nam negdje i ukrali i pokrali, tako da to je jedan značajan broj, vi ste u širokom onim grudama, Linu, Neumu, Glamoču, šta ja znam gdje sve, ne, nismo dobili zastupnike i glasove, znači da to ljudi već dobrim dijelom, mislim, ne možeš varati ljude s toga. Ja treba uvijek reći, ako te jednom prevari, nije do tebe prevariti, možda si, nisi vjerovan, ismislio da ćete prevariti. Drugi, već je krivnja napola, ali treći put, do tebe. Da. A spomenuli smo se izbora. Što ti očekuješ od izbora 2022. godine, mislim na HRS? Pa dobro, što očekuješ u svojoj županiji? U Širokom Brijegu, u cijelom našoj županiji i možemo reći u globalu, ja očekujem, pa što se tiče Širokog Brijegačkog rezultata i županije su ba, tri puta veći rezultat što se tiče glasova u Širokom Brijegu. Zašto? Ja vjerujem da će ljudi podržati naš rad na lokalnoj razini, ove rezultate, ove projekte što smo radili, ja vjerujem da je mogućnost naša velika, i pozivam ovim putem da se probudimo, da izađemo na te izbore u što većem broju. Izbore će se 99% sa siguran održati, jer veliki je broj ljudi koji rade, koji su zaposleni na mandatno razdoblje, također sumnjam da je vladajuća pozicija Hrvata, Bosne i Hercegovine, a i drugih stranaka nevezano za Hrvate, moraju izaći na izbore, tako da ja vjerujem da će izbora biti i da će HNS na njima polučiti vrhunski rezultat. Za mnoge ćemo mi biti iznenađenje izbora, a za one koji ne pratite. Breš je rekao, oprosti, u prošlom podcastu što smo imali, da će HNS polučiti bolji rezultat nego što očekuje. Pa ja sam to uvjeren 100%. Onaj koji ne prati reće da je iznenada. Ali s obzirom, ko imalo zna i prati naš rad, mi danonoćno radimo na poboljšanju pozicije, ja sam uvjeren u bolji rezultat. Evo, spomenuo si da očekuješ dobar rezultat HRS-a. Znaš šta je? Znaš šta je jako zanimljivo? Zanimljivo je što je kod nas mala izlaznost, znači oko 50% Hrvata uopće ne izađe i tu mi imamo veliku mogućnost i od tih ljudi koji do sad nisu izlazili, očekujemo da će ovaj put izaći dati na povjerenje. Zanimljivo je, ljudi, na primjer, evo, ne znam, pokvariti se auto. Tražiš najboljeg automehančara. Tražiš najbolju mesnicu. Kad ljudi biraju politiku, znači, odlučivat će ti oni, ne znam, o akcizama, o zatvaranju, o COVID potvrdama, ovom i onom, tad i ne zanima politika, a politika ti određuje sve, znači, biraš automehančara, biraš najbolje, dođu izbori, biraš ljude koji će odlučivati o milijun stvari koji te se tiču, ti kažeš, ma daj, ono sta ću izaći od pravda. Pa ja tu vidim problem, ja tu pristupam s jednom, mislim, što je za me enormno stajalište. Znači, u Domovinskom ratu, zašto se mi borili? Jedan od ciljeva je da bio, da imamo... Da smo kraćeli, da. Da, branite, zašto Hrvati, općenito. Da imamo nekakvu demokraciju. Sad kad je došla demokracija, dajemo je tako olako, puštamo tu slobodu, ono bez, što se kaže, ono bez ispanja obeta. Evo ja sam rekao da ja neću, da neću tako ni dobro. E sada, zašto ljudi biraju tako kao što biraju, to možemo vidjeti i opet staviti, nažalost, što su dio Hrvata kupili. Ja mislim, ja neću biti kupljen, ne može me netko biti kupiti, ali ne, 30% stanovništva Hrvata su oni kupili. I HDZ u Širokom će tih svojih koji su kupili, će, jel se nadaju nekakvom uhljebljivanju, poznatom, mora će biti za tebe nešto,
25-30% sigurno. To je ono što imaju oni dosta ljudi koji su interesni instancijalno. A tu mi moramo raditi i pričati o promjenama izbornog zakona u onom dijelu sprečavanja izbornih krađa. Jer gledajući... Zanimljivo da niko o tom ne govori. O kamerama. Ima i informacije da mjesta gdje nije bilo krađe, gdje je zaustavljena krađa, da je izlaznost, to je potpora HDZ-u 20%. Da. A negdje 80% na nekom biračkom mjestu. Da se moglo trpati. Znači da je se moglo trpati, trpalo je se i tu se mora pričati i raditi. I nakon izbora, ako budemo ikakav čimbenik, moramo raditi i na izmjena izbornog zakona da se poštuje legitimitet hrvatskih predstavnika i da se bira Hrvati u onome dijelu koje možemo, ali da se mijenja i ta izborni zakon što se tiče dana izbora i stopiranja. Mislim da je predsjednik HRS Slaven Raguž da je sa Saferom komunicirao upravo taj problem. Da se radi na tehničkim izmjenama izbornog zakona. Znači dajte da se tu unese transparentnost pa koga ljudi izaberu. Tako da to jednim dijelom izaberu ljudi vladajuću stranku i jednim velikim dijelom se ne izlazi, ali velikim dijelom se ne izlazi. Dobro, idemo kraju. Zadnja tema. Ajmo reći, jedan od glavnih povoda zašto si ti gost našeg podcasta, tribina u Širokom Brijegu. Kad se organizira tribina, što je tema, tko su gosti? Pa evo, mi nastojimo unijeti taj nekakav pluralizam kod Hrvata u Bosni i Hercegovini i u našoj županiji koja je jedno nacionalna, mogu slobodno reći, nedostaje to pluralizma i ako nemamo nekakvih mišljenja. Pa različite mišljenje. Tako da organiziramo tribinu Hrvatske koja organizira HRS u Širokom Brijegu 23. to je subota sa početkom 20 sati. Gdje? U kino dvorane Borak. Tu ćemo dosta... Što je tema? Tema je imaju Hrvati budućnost u ovakvoj Bosni i Hercegovini sa naglaskom na duhovno egzistencijalna pitanja. Ovdje dovest ćemo velike stručnjake i dobre poznavatelje tema, ovih tema koje sam nabrojao, mogu i slobodno sada i nagraditi. Neku ekskluzivu. Može reći sve. Pa evo reći. Kamari Okenzović, vrhunski poznavatelj, doktor komunikolog, vrhunski poznavatelj, pitanje u Bosni i Hercegovini, ali i u širem kontekstu, vidio sam to posebno u korona krizi i ovim totalitarizmima koje su se provodili kroz dvije godine. Također, tu je Ivica Barbarić, on je poduzetnik, inženjer agronomije koji će nam sa jednog ekonomskog poduzetničkog dijela objasniti sa kojim se problemima poduzetnici danas u poslovanju suočavaju, koje načine možemo iznaći, koje zaključke možemo donijeti i odluke proslijediti višim instancama. To je njegov apel vlastima. Da se olakša poslovanje poduzetnika, čime bi se sigurno došlo do novih investicija, sigurno sad ne lažem pošto su i lagali za akcize i povećanje plaća, to je sigurno. I također, četvrti gost je Slaven Raguž, predsjednik HRS-a, čovjek koji, ja mislim, da autentično najbolje poznaje i artikulira poziciju Hrvata Bosni i Hercegovini koji je došao vam reći jedno žižu zbivanja, demaskiranje kvazi građanske opcije ovih SDA, DF-a koji se kunu u građanstvu, a zapravo su preuzeli Miloševićev koncept viđenja politike. Zanimljivo, ja... A nisu ne znali možda da su kako bili. Da, kad si to... A da, mislim da su znali. Evo, moje mišljenje su znali. Ali zanimljivo je da toliko imamo vlast aktualnu Hrvatsku, BiH, da to niko do sad nije stigao artikulirati, nije spoznao. Evo, do Slavena. Ja ovdje govorim... I došao je Miladović, Miladović ga citira s ovim narijom. Baš je dobro. Ja ovdje govorim, prvi predsjednik Republike Hrvatske, Franjo Tuđman, govorio sve za Hrvatsku, Hrvatsku izašlo. Ovi sad njegovi nasljednici su došli sve za fotelju, fotelju izašlo. Tako da, ovo demaskira, nije zdaja i defa, što bi demaskirali koalicijske partije.
citiraš Tuđmana, Marka, Poncija, Katona, starije, ko moderira tribinu? Ne smijemo to zaboraviti, ja, naravno. Dobro, dobro, znači, jaka petorka. Imamo pitanje, gledatelja, simpatizer iz Županije Zapadno-Hercegovačke pita kada će ogranak, odnosno gradski odbor HRS-a Široki Brijeg dobiti službene prostorije? Ja sam to obećao, pa bit će to uskoro, ali do prvih šest, nadam se da će biti gotovo. Ali, teo da sam stvarno... Lipnja ove godine, ovaj mjesec, ne onaj tel mjesec, onaj... Teo da sam stvarno u Širokom Brijegu, dosta imam prostora što mi malo stržišno koncepta ne stoji. Dosta imam prostora praznih, poslovnih prostora, koji stoje godine. I znači ti bi sad trebalo, ako bi tržišno razmišljao, smanjiti cijenu da nekoga privučeš. Znači da ja uzmem prostor. A ne, cijena se drži ko u zlatnim doma Širokog Brijega, 5-6 stoja. Znači, HR Široki Brijeg pazi o novcu stranke ko osobno novca. Tako se to treba jednostavno, ne ono službeno vozilo, kao more, da nam bolje zapakne. Svi pak puno. Za makar da nam bolje kaže službeno vozilo. Tako treba se nositi novcu javno, jer je stranački novac, javni novac koji smo dobili sukladno i našim potporima na izborima, tako ga treba trošiti racionalno i svrsično. Tako evo, ja vjerujem da će to uskoro biti gotovo, nadam se da prvi šest. Dobro, znači lipaj. Dario, hvala ti puno što si bio gost, što si došao u Mostar, bila mi je stvarno ugodno. I meni je bilo drago, mislim da su dobar posao odradili, da će ovaj podcast biti još gledati na kome. moguće. Možda da nas cure počnu čim više pratiti na rete. To. Evo, došli smo do kraja još jednog HRS-ovog podcasta. Hvala vam što ste pratili. Evo, nadamo se do kraja. Nadamo se da nismo bili dosadni. Vidimo se uskoro. Pozdrav. Pozdrav.